Hvala potpredsjedniče Hrvatskog sabora, državni tajniče, zastupnice i zastupnici. U provedbi mjera poljoprivredne politike koje se financiraju iz Europskog fonda za jamstvo u poljoprivredi i Europskog poljoprivrednog fonda za ruralni razvoj u razdoblju od 2023. godine do 2027. godine države članice imaju obavezu osigurati učinkovitu zaštitu financijskih interesa EU. Stoga se prijedlogom zakona o izmjenama i dopunama Zakona o poljoprivredi propisuju načela postupanja Ministarstva poljoprivrede i Agencije za plaćanje u poljoprivredi u slučajevima sumnje na prijevaru, umjetno stvaranje uvjeta, financijske korekcije i kazne za korisnike potpora u okviru zajedničke poljoprivredne politike. Propisane su i odredbe o sukobu interesa, dvostrukom financiranju, povratu sredstava, više sile i izvanrednih okolnosti. Također, predloženim normativnim rješenjem osiguravaju se pravila za primjenu uredbe u pogledu agencija za plaćanje drugih tijela, financijskih upravljanja, poravnanja računa, provjera sredstava osiguranja i transparentnosti u Republici Hrvatskoj. Utvrđena je potreba dodatnog unapređenja postojećih normativnih rješenja u području savjetovanja poljoprivrednika i drugih korisnika potpora te usklađenja odredbi o izuzeću od ovrhe sredstava potpore isplaćenih po osnovi mjera poljoprivredne politike sa odredbama posebnog propisa kojim se uređuje ovrha. U dijelu prekršajnih odredbi propisuju se prekršajne odredbe u slučaju nedostavljanja podataka koje se vode u upisniku voćnjaka, upisniku maslinika, upisniku posjednika zaliha žitarica, uljarica i proizvoda od uljarica. U manjoj mjeri osigurat će se nomotehničke dorade izričaja zakonskog teksta. Obzirom da od prethodnih klubova nismo čuli niti jedan prijedlog kako unaprijediti ovo zakonsko rješenje do drugog čitanja, ja bih u ime našeg kluba dala nekoliko prijedloga, pa se nadam da će Ministarstvo poljoprivrede to razmotriti. U novo predloženom članku 8c stavcima 7 i 8 bilo bi dobro odrediti rok u kojem je agencija dužna obavijestiti korisnika o nastavku provedbe projekta u slučajevima odbacivanja kaznene prijave, obustavljanja kaznenih postupaka ili pravomoćne oslobađajuće presude. Stavkom 13 kojim se kod utvrđenog umjetnog stvaranja uvjeta odbija zahtjev korisnika ili ukidaju pogodnosti koje su umjetno stvorene, trebalo bi doraditi. U članak 14 kojim se mijenja članak 144 zakona, te se stavkom 2 predlaže da agencija može donijeti odluku o povratu sredstava u slučaju administrativne pogreške nadležnog tijela utvrđene naknadnom administrativnom kontrolom ili kontrolom na terenu nastalom prilikom odobravanja ili isplate potpore, molimo da se provjeri je li ovaj prijedlog u skladu sa člankom 59 stavkom 5 uredbe 2021/2116 koji propisuje da države članice osiguravaju mehanizme kojima se posebno osigurava neizricanje kazni ako je do neusklađenosti došlo zbog pogreške nadležnog tijela ili nekog drugog tijela te ako nije bilo razumno očekivati da bi osoba na koju se administrativna kazna odnosi mogla otkriti pogrešku. Rashodima u okviru zajedničke poljoprivredne politike podupiru se poljoprivreda i ruralni razvoj EU i to na sljedeće načine. Izravnim plaćanjima koja se dodjeljuju poljoprivrednicima uglavnom na temelju površine poljoprivrednog zemljišta kojem pojedini korisnik raspolaže. Poljoprivrednim tržišnim mjerama kojima se pomaže poljoprivrednim sektorima EU da se prilagode promjenama na tržištu. Nacionalnim i regionalnim programima ruralnog razvoja država članica kojima se podupire društveni i gospodarski razvoj u ruralnim područjima i pruža potpora na temelju kriterija povezanih sa okolišem i klimom. U razdoblju od 2018. do 2020. godine izravna plaćanja u 27 država članica EU iznosila su u prosjeku 38,5 milijardi eura godišnje, a tržišne mjere i rashodi u području ruralnog razvoja u prosjeku su iznosili 2,7 milijardi eura, odnosno 13,1 milijardu eura. Naravno da smo svi svjesni da prijevara šteti financijskim interesima EU i sprječava ostvarivanje ciljeva politike koji se nastoje postići sa pomoću sredstava EU.
Europski revizorski sud tijekom 2022. godine napravio je nadzor utroška sredstava iz zajedničke poljoprivredne politike i potom izradio izvješće za koje očekuje da će pomoći komisiji i državama članicama da razviju kapacitete za borbu protiv prijevara u okviru nove zajedničke poljoprivredne politike koja je sada na snazi, stupila je na snagu 2023. godine do 2027. Naravno, različita tijela štite financiranje u okviru ZPP-a od prijevara na razini EU, ali i na nacionalnoj razini. Europski revizorski sud je utvrdio rizike povezane sa slučajevima u kojima korisnici prikrivaju kršenje uvjeta prihvatljivosti te rizike povezane sa složenošću financiranih mjera i sa nezakonitim oblicima jagme za zemljištem koje se popularno zove otimanje zemljišta, a prisutno je u državama članicama Istočne Europe. Komisija je procijenila rizike od prijevara u rashodima u okviru ZPP-a i uvidjela da mjere ulaganja u ruralni razvoj i određene tržišne mjere donose veći rizik od drugih programa plaćanja i to možemo i mi potvrditi jer upravo uz taj segment su vezane prijevare koje su se događale i kod nas u vrijeme mandata SDP-ovog ministra Tihomira Jakovine kad su se stvarali umjetni uvjeti i pogodovalo se velikim tvrtkama. Poznato je da u strukturi poljoprivrednih gospodarstava u Hrvatskoj prevladavaju mala poljoprivredna gospodarstva. U EU postoje velike razlike između država članica po veličini poljoprivrednih gospodarstava, od Malte u kojoj je prosječno gospodarstvo veličine 1,3 hektara do Češke sa prosječnim gospodarstvom od 120,8 hektara. One su uzrokovane prirodnim obilježjima, tradicijom te prioritetima poljoprivrednih politika svake države. Treba napomenuti kako je velika površina poljoprivrednih gospodarstava u pojedinim zemljama rezultat komunističkog nasljeđa, odnosno vremena u kojem su se poljoprivredom bavili isključivo veliki kombinati, dok su mali poljoprivrednici bili marginalizirani. Veličina gospodarstva sama po sebi nije pokazatelj niti razlog konkurentnosti. To više ovisi o strukturi poljoprivredne proizvodnje. Za konkurentnu ratarsku proizvodnju važne su veće površine poljoprivrednog zemljišta, ali profitabilna proizvodnja može se u drugim sektorima ostvariti i na manjim površinama. Primjerice, u Italiji je prosječna površina poljoprivrednog gospodarstva 10,7 hektara, za 38% manje nego što je prosjek Europske unije, no unatoč tome Italija je sa 13,9% udjela u vrijednosti poljoprivredne proizvodnje Europske unije treći najveći poljoprivredni proizvođač u Europskoj uniji. Zbog toga jedan od prioriteta hrvatske poljoprivredne politike povećanje vrijednosti poljoprivredne proizvodnje između ostalog i preusmjeravanjem u dohodovnije sektore. Također, ovim putem želimo odbaciti tvrdnju da se poticaji poljoprivredi troše na netransparentan i koruptivan način. U Hrvatskoj u 2022. godini prema podacima Agencije za plaćanje u poljoprivredi, ribarstvu i ruralnom razvoju bilo 106.500 korisnika poljoprivrednih potpora, a godišnje se obave deseci revizija. Sugerirati da su zbog pojedinačnih slučajeva koji se procesuiraju svi oni uključeni u koruptivne radnje i organizirani kriminal je uvreda za hrvatske poljoprivrednike. Na temelju selektivno iznesenih pojedinačnih informacija ne može se davati ocjena o funkcioniranju ili nefunkcioniranju sustava potpora u Hrvatskoj. Sigurno je da moramo učiniti sve kako bi novcem poreznih obveznika gospodarili marom dobrog gospodara. Stoga kontrole trebaju biti na visokoj razini, ali isto tako i podrška hrvatskim poljoprivrednicima treba biti na visokoj razini, jer su oni često pritisnuti administrativnim zahtjevima, dugo čekaju na odgovore nadležnih tijela, što usporava ulaganja u poljoprivredu i ne doprinosi ciljevima koje smo utvrdili strategijom hrvatske poljoprivrede. Zato još jednom ovdje pozivamo na kapacitiranje Agencije za plaćanje u poljoprivredi, ribarstvu i ruralnom razvoju, koja je ključna za dodjelu potpora u poljoprivredi. A moramo reći da je riječ o visokim sredstvima. U 10 godina članstva Hrvatske u Europskoj uniji iz EU fondova isplaćeno je 6,84 milijardi eura za hrvatsku poljoprivredu, ribarstvo, šumarstvo i ruralni razvoj.
Bez tih potpora teško bi bilo držati glavu iznad vode uslijed sve većeg utjecaja klimatskih promjena i tržišnih poremećaja koji imaju u stvari posljedice i to velike posljedice za sektor poljoprivrede, no bilo bi pogrešno tumačiti da hrvatski poljoprivrednici primaju nešto što im ne pripada i da se razlikuju od drugih europskih poljoprivrednika jer smo svi mi korisnici iste zajedničke poljoprivredne politike. Za postojeće programsko razdoblje na raspolaganju imamo 5 milijardi eura koje trebamo pametno uložiti kako bi povećali produktivnost i konkurentnost hrvatske poljoprivrede i postigli generacijsku obnovu hrvatskog sela. Pri tome treba imati na umu kako su smjernice i planovi europske zelene politike ambiciozni i uvijek pozivamo na oprez kako nas ti ambiciozni ciljevi ne bi odveli u neželjenom smjeru i doveli u pitanje opstojnost naše poljoprivredne proizvodnje. Zato smo mi stava da je potrebno prepoznati i vrednovati polazne osnove svake države članice kako bismo znali procijeniti tko će podnijeti koliki teret na putu zelene tranzicije. Hrvatska već sada koristi manje pesticida i antimikrobnih sredstava od prosjeka Europske unije, koristimo i manje mineralnih gnojiva od prosjeka Europske unije. Po biološkoj raznolikosti u Europi smo prvi, a u svijetu među prvih nekoliko. Hrvatska je ponosna što je zemlja slobodna od genetski modificiranih organizama i što nam površine pod ekološkom proizvodnjom u Hrvatskoj rastu. To su sve naše strateške prednosti. Velika pažnja posvećuje se brizi za oprašivače, posebice pčele, imajući na umu njihovu nezaobilaznu ulogu u proizvodnji hrane. Stoga podržavamo inicijativu Odbora za poljoprivredu koji je pokrenuo politički dijalog sa Europskom komisijom kako bi se s europske razine uvela potpora po pčelinjoj zajednici i na taj način nagradila oprašivačka uloga pčela. Kroz niz aktivnosti koje adresiramo i pokrećemo i kroz matični odbor i kroz matično ministarstvo želimo pokazati da je važno biti proaktivan i sudjelovati u kreiranju europskih politika jer će one u konačnici imati utjecaj na nas. Odgovornost koju imamo za našu zemlju i za naše ljude ne shvaćamo olako. Svjesni smo potencijalnih problema i rizika te u poljoprivrednicima prije svega vidimo partnere kojima dajemo maksimalnu podršku kako bi i dalje za nas proizvodili hranu, a istu takvu podršku dajemo i stanovnicima hrvatskog sela kako bi za nas i dalje čuvali hrvatski prostor i na svemu tome što rade neizmjerno smo im zahvalni, stojimo uz njih i oni će kao i uvijek do sada i u budućnosti imati našu potporu. Hvala lijepo.